Adela Čomor i Rijad Musić pobjednici su utrke Sara 5K održane u Kiseljaku. Nimalo laku stazu od 5 km istrčali su za 18 minuta i 49 sekundi, odnosno 18 minuta i 29 sekundi. Ne znam više ni koja je ovo trka po redu jer sam ja od 5. razreda osnovne u atletici. Pa uvijek sam ja tu na postolju, ali kako je ova sezona krenula, kao što se vidi, mene korona nije poremetila, ja sam još više radila. Tako da mislim da sam ekstra krenula sa ovom sezonom. Prvak sam u svojoj državi na 3000 stipl. E sad idemo dalje, sad idemo da budemo prvaki na i ove ostale discipline, ove srednje pruge. Eto, pokušat ćemo. Šan Capital Runner sa 387, dolazim iz Sarajeva. Pa odlično, staza je bila teška, ali eto, osvajali smo to prvo mjesto, konkurencija je bila na nivou i to je to. Vama se zahvaljujem na gostoprimstvu i sve najbolje. Druga mjesta osvojili su Alma Hrnić iz Sarajeva i Faruz Begluk iz Konjica, dok su treća mjesta pripala Marijeti Perić iz Kiseljaka i Ersanu Bijediću iz Čapljine. Najboljima nagrade su uručili uspješni kiseljački sportaši Petar Bojo, član nogometnog kluba Željezničar i košarkaš Ivan Miličević, koji trenutno igra u Mađarskoj. U posebnoj kategoriji nagrađeni su najbrži kiseljačani, a to su Marijeta Bojo i Leo Laštro. Iako je riječ o prvoj uličnoj utrci u Kiseljaku, sudjelovao je veliki broj kiseljačana, a među njima je bio i načelnik općine Mladen Mišurić Ramljak. Sve mi se čini da ćemo mora žurno riješiti pitanje trim staze, odnosno ove zone sporta i rekreacije, tako da osiguramo svim našim kiseljačanka i kiseljačanima uvjete da mogu se baviti ovim sportom, odnosno trčanjem. Utrka Sara 5K trebala je biti održana 30. svibnja, no zbog pandemije prolongirana je za početak kolovoza. I ovog puta vodilo se računa o higijensko-epidemiološkim mjerama. Na utrci je sudjelovalo 270 natjecatelja, a u Kiseljak su došli iz svih krajeva Bosne i Hercegovine. Ekipa Rama Ustrcu iz Prozor Rame. Inače, mi imamo svoj ramski polumaraton koji je 38. koji je najbrža utrka u svijetu. Ekipa je nas ovdje od 9 članova. Evo, došli smo da podržimo naše prijatelje u Kiseljaku i očekujemo večeras jednu lijepu utrku od 5 km, nadamo se da ćemo popraviti svoje osobne rezultate. Grupa trkača iz Sarajeva u velikom broju je podržala najviše iz razloga tog što jedan od organizatora trke je Marko Buljan, naš drug iz Sarajeva, a inače je ovdje domicilno iz Kiseljaka, a i u doba ove pandemije gdje ja veliki je nedostatak trka, ovo je baš osvježenje posle Sarajevskog maratona. Jedna mala trka od 5 km, a i red je podržati pošto je prvi put u Kiseljaku i mi se nadamo da će ostati i za u buduće da dolazimo. Nama nije barem daleko doći. Organizatori iz udruge Sport Kiss, Josip Bošnjak, Tomislav Boru i Marko Buljan, imali su pune ruke posla, no organizirani mogu biti zadovoljni, a riječi pohvale uputio im je i načelnik Ramljak. Natjecatelja imamo iz cijele BiH, iz oba entiteta, iz Federacije, iz Republike Srpske, imamo od Banja Luke do Goražda, gore do granice, tako da podržani smo sa svih strana, imamo nešto natjecatelja iz Hrvatske i imamo jednu gospođu iz Rusije koja je tu trenutno na boravku, ali je ruska državljanka. Cilj je promovirati prvenstveno zdravlje, zdrav način života, promovirati trčanje koje nije toliko bilo u Kiseljaku popularno od ove godine se nadamo da će biti izuzetno popularno. Svih 270 natjecatelja uspješno je došlo do cilja. Trčali su i stari i mladi. Najstariji sudionik imao je 70 godina i obzirom da Kiseljačani pokazuju sve veće zanimanje za trčanjem, iz udruge Sport Kiss najavljuje osnivanje kluba koji će imati školu trčanja. Što se tiče utrke Sara 5K, ona je najavljena i za iduću godinu.